Sinoć se na lokaciji iza nas na Gornjem Konalu dogodio oružani prepad, kakav Dubrovnik odavno ne pamti. Jučer oko 18 sati nepoznati počinitelj naoružan vatrenim oružjem ušao je u kuću na Gornjem Konalu te prijeteći pištoljem od ženske osobe otuđio veću svotu novca. Neslužbene informacije pa govore kako je riječ o više desetaka tisuća eura. Poduzetnik Žarko Knego vlasnik je stana u kojem se pljačka dogodila. Ne smije mi puno policija zamolila da ne pričam ništa zbog dok traje istraga, tako da stvarno ne mogu ti puno reći ništa. Stanovnici Konala dan nakon pljačke nisu bili raspoloženi za komentare. Ipak ima i onih koji su bili voljni izaći pred kameru. Što vam kažem, jučer smo baš bili tu, mislim pili smo kavu, nakon nekih pola sata smo čuli što se dogodilo i stvarno smo u šoku. U ovom dijelu grada ja osobno ne pamtim da se ovako nešto dogodilo, ovo isto filmska scena, mislim, ne znam, ne samo ovdje na Konalu, nego našire, mislim da ovako nešto nije dogodilo, tako da smo svi zabrinuti, počeli smo zaključavati vrata i nije nikome baš ugodno sve u svemu. Spominje se bijeli golf, spominje se nekakav, ne znam, crnogorski naglasak, ali osjećamo policiji da napravi što može, svi pomažemo, bila je tu policija i kod nas skupe informacije, tako da pomoćemo sve što možemo, bilo koji detalj, rekli su da imaju već neke detalje, tako da ako im možemo pomoći još par detalja, pomoćemo. Vlasnik stana nada se uspješnosti policijske akcije. Evo, očekujem da će policija napraviti sve što može i naći ovoga što je bilo. Do trenutka zaključenja priloga počinitelj još nije bio uhvaćen, a istraga je u tijeku.